Pozdrav, nalazim se u Černobilu u isključenoj zoni, u zoni koja je bliže elektrani, to je do 10 km. Imam ovaj Geiger odbrojač i trenutno je mala radijacija, gotovo nikakva. No međutim, kako ovoga se prolazi do pojedinih mjesta, ima pojedinih punktova gdje je radijacija povećana. Evo, primjerice, ovaj nekakav metal i Geiger počne divljati. Dakle, treba biti oprezan i cijelo vrijeme paziti. Inače, u zraku nema toliko velike radijacije, no međutim neke stvari su definitivno jako ozračene. Pozdrav iz Černobila.